Željko Kočet, četvrti sam razred osnovne glazbene škole u Varaždinu i danas ću vam ispričati malo o gitari. To na gitari nastaje diranjem žice na poljima na vratu i trzanjem žice kod ovog kruga za rezonantu. Gitaru možete naći i u drugim raznim žanrovima, koji god se vama sviđa, pop, rock, jazz, rock, rap, što god vama paše. Možete ju svugdje naći, čak i u orkestralnoj glazbi. Možda ne toliko mnogo, ali možete. Evo, gitara je prilagodljiv instrument i stvarno je fora i ja mislim da bi ga vi isto trebali probati.